Zahvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji. I uoči četvrte korizmene nedelje u korizmenom ciklusu emisija Vjera i nada donosimo vam svjedočanstvo osobe koja se nije bojala susreta sa živim Bogom. Radost toga susreta i svakodnevnog življenja zajedno s Kristom s nama će podijeliti Paula Dobranić. Za početak, tko je Paula Dobranić? Paula Dobranić ima 27 godina, rođena je u Čakovcu, živi i radi u Zagrebu. U slobodno vrijeme se bavi glazbom, pjevam i sviram. Volim čitati, volim gledati crtiće, usput i pišem. I pišem blog koji se zove Kako ostati dijete. O crtićima i o ostalim radostima djetinjstva i čaroliji djetinjeg razmišljanja. Paula, živjeti vjerno, nasljedovati evanđelje, takav način života odabirete. Kako ste se na to odlučili? Možete li nam dati evo neku retrospektivu svog vjerničkog hoda? Pa, ja sam zapravo rođena u vjerničkoj obitelji. I to obitelji koja nije samo onak pro forme vjernička, nego u kojoj se vjera živi. Tako da nije bilo nekih sad velikih otkrivanja ili velikih koraka. Ja sam nekako ono odrasla hodajući u crkvu, odlazeći najnormalnije u crkvu, najviše možda s bakom i dedom, pa s mamom i tatom. A onda kasnije, kad sam počela sama nekako o tome razmišljati više, tu sam već bila članica Frame, pa se onda kroz Framu, kasnije kroz FSR, nekak najviše u ta dva kanala odvija moj vjernički život, evo recimo to taj. Paula, spomenuli ste da zapravo svoju vjeru već nosite iz svoje obitelji. Zanima me kakva je to onda obitelj? Ako imate onu sliku u glavi iz filma Samo kući, kad se pakiraju na... Kad se skupe svi kod Kevina, kod Kevinovih u kući i sad se svi pakiraju za odlazak na putovanje. To je otprilike moja familija kad smo svi skupa. Užasno glasno, uz jako puno smijeha, pjesme. Mislim da smo svi onak na neki način posvećeni glazbi, volimo pjevati. I jedan spoj različitih osobnosti, svaki onak malo vudreni. Evo, postoji li možda, sad smo to rekli na jedan šaljiv način, ali ono nešto dubinski u vas usađeno, što je ono najjače, da tako kažem, što nosite iz svoje obitelji, što je vaša obitelj u vas usadila kao osobu? Meni ko Pauli je obitelj uvijek na prvom mjestu. Mislim da nisam, ne da mislim, nego znam da nisam sama kad je to u pitanju. Taj osjećaj da je obitelj najvažnija i da se u obitelji onda možeš ostvariti ko osoba, ali ne samo to, nego onako osjećati se prihvaćeno. Ja sam stvarno ono u tom nekakvom svom životnom putovanju kroz svakakve stvari. Mislim, nisu to velike neke stvari, ali ono stvari koje ti se kad si mlađi da čine ko smak svijeta, ne znam. Ja sam 2 godine studirala, pa sam onda odustala od faksa prije nego sam ponovno upisala. I to odustajanje je ono bilo ono maltene smak svijeta. I mislim da sam baš te godine skužila koliko su moji roditelji ono najbolji na svijetu i koliko je obitelj zapravo važna. Jer tu podršku, to jednostavno, to se ne pronalazi ni među prijateljima, ni u nekakvim ljubavnim vezama, ni u nekakvim zajednicama. To se jednostavno, takvu podršku samo obitelj
može pružiti niko drugi. Da li je ikad postao nekakav trenutak možda baš onako jakog susreta sa živim Bogom? Pa ja sam zapravo jedna od onih koja nema onak taj neki spektakularni susret. Ja mislim da je meni baš ono prvi taj veliki susret s Bogom i općenito doživljavanje Boga kao na nekoj osobnoj razini, ne samo na onoj, u onoj školskoj, naučenoj, nekakvoj vjerničkim osnovama. Meni to krenulo onak nakon krizme i s početkom mojeg odlazaka na framu. Mislim da je s framom to nekak najviše počelo. Možda skroz prirodno jer su to godine kad se ono čovjek formira na drugi način, pa mi puno stvari zanimalo. Zanimalo me za kaj uopće vjerujem. Možda neću vjerovati, možda mi je to nametnuto. I onda sam baš onako puno počela o tome i razmišljati i pitati fratre s kojima sam ono u župi odrastala. I evo nekak u tom recimo periodu tih nekakvih ranih tinejdžerskih godina, ja bih rekla da je to možda bilo ono, recimo, to je bilo to. Nije to bio jedan trenutak, više, ja bih to rekla onako više jedno razdoblje. Evo, ovo je vrlo zanimljivo pitanje da vi možda ne želite vjerovati. Koji je odgovor bio na to? Kako ste došli do odgovora? Jer ipak vjerujete danas. Da, da. Pa mislim, ja mislim da je to samo onak jedno buntovničko, tineđersko pitanje. Nije bilo možda ono, a to je stvarno bilo, ja se sjećam da sam imala to pitanje u glavi jer je bilo, ako sam ja odrasla s tim, ja sam to naučila. Ja nisam ni u jednom trenutku, ne znam ono sad, ja sama to vjerujem, nego je meni to predano. Ja sam to naslijedila od svojih roditelja, moji roditelji su to naslijedili od svojih roditelja. I onda sam u nekoj fazi imala ono, baš nekakvu dekonstrukciju sama sa sobom. Ok, ko je Bog? Zakaj, koji su meni, moji neki dokazi Boga i tak? Ali možda sam samo sebe zeznula jer sam u tom periodu baš intenzivno krenula čitati Bibliju i moliti časoslov. To je bilo ono povezano s framom. I Ne znam, ne mreš se od toga otrgnuti. To je jednostavno, ja mislim da Bog na taj način i djeluje. Čim više počneš kopati, to ti se on više dokazuje. Ono. Pogotovo kad tražiš dokaz u suprotno, onda on onak nađe način da ti pokaže da si možda ipak u krivu. Spomenuli ste, bili ste članica Frame. Sjećam se jedno vrijeme i animatorica Varaždinske biskupije. Uh-huh. Pa kažem, već djelomično ste rekli, ali kakva iskustva nosite iz tog razdoblja? Koliko su vas te aktivnosti oblikovale kao vjernicu? Da bi se formirao čovjek u nekakvu, recimo to tako, dobru osobu, to su onak možda ono, najbitnije godine. To nekakvo tineđersko razdoblje. Meni je Frama bila ono, nemam uopće ono riječ, Frama je bila definitivno ono uporište i vjerničkog života i društvenog života, zato jer sam ja u Frami baš ono ostvarila velika prijateljstva i to doživotna prijateljstva, ne samo ono za to razdoblje. Tako da definitivno jedan ono veliki pozitivan utjecaj na život, ne samo vjernički život, nego kažem općenito način, Ne znam, nekakvo način suočavanja sa svijetom, zato jer je bilo, na Frami ipak bilo ekipe koja je bila mojih godina. Tako da mislim da je to uvijek pozitivno kad nađeš nekoga i kada skužiš da nisi u svemu tome sam. Znači, ne mislim sam u smislu osamljen, nego gle, ima još neko koji ima 17 godina i
oduševlja... bavi se istim pitanjima. Da, bavi se istim pitanjima. Oduševljava ga svirati gitaru, pjevati gospodinu. Meni to bilo zanimljivo. Tim više jer ono, ne znam, ideš u srednju školu, većina ekipe nije takva. Onda onako u Frami se ipak osjetiš prihvaćeno, shvaćeno. I mislim da je to bitno da te onak kao osobu jednostavno da ti pomogne, da te definira, da ti pomogne da rasteš i kao osoba, a i kao vjernik. Najveći izazov, iako je to možda malo jednostavno prevara, nedostatak vremena. Mislim da je nekad ono, bilo, da sam nekad puno više imala vremena onak sjesti sama sa sobom u stvari koje volim. Ja sam stvarno volila, ne znam, časoslov, recimo, meni je to bilo, još dan danas mi je veliko, ono, veliko ispunja me moliti časoslov, ali nekad sam baš imala vremena za to. Danas je nekakav taj općeniti manjak vremena, pa je sve onak nekako u žurbi. Onda često put imam osjećaj kao da i Bog zapostavljen, kao oni prijatelji kojima se samo ponekad javiš. Ono, kad im se javiš je super i možeš nastaviti di smo zadnji put stali u razgovoru, kao da se niš nije dogodilo. Ali ipak ono, imaš osjećaj da ne održavaš to prijateljstvo, taj odnos koliko bi trebali. Tako da, ja bih rekla, za mene možda to najveći nekakav izazov. Da nađem vremena, ali ne samo da nađem vremena, nego da se ne zavaravam time da nemam vremena. Nego mislim da su to samo nekakve distrakcije razno razne, da nije toliko baš nedostatak vremena ko vremena. A evo, kao vjernica, kao osoba, da li postoje nekakve i druge situacije možda? Pa postoji, naravno. Mislim, postoji još od studija. Ja sam studirala na filozofskom fakultetu koji je ono, sam po sebi, mislim da se kao vjernik nijedna osoba ne uklapa u tu nekakvu zajednicu fakultetsku. A danas isto, mislim to je stvarno žalosno, ali mislim da danas biti vjernik ne nosi sa sobom nekakve pozitivne konotacije. I jako je teško možda među ljudima, ne znam, sad i na poslu. Nekad je stvarno onak teško meni uopće ne priznati, nego jednostavno to i sama sebi posvijestiti. Lakše se na neki način negdje sakriti onak u gomili i biti tiho i kad se raspravlja o nekim stvarima, dobro, nego sad ono, pokazati nekakvo svoje pravo razmišljanje. Jednostavno zato, mislim da to fakat je veliki izazov na kraju krajeva. Možda samo za mene, iako mislim da nije samo za mene, ali taj nekakav osjećaj da ako si vjernik, da je ono gomila uvijek glasnija od tebe i da te uvijek gledaju kao možda, ne znam, u tom smislu. Meni je Palma postala u Zagrebu drugi dom. Stvarno je. I posebno nakon Frame i nakon Franjevačkog svjetovnog reda gdje sam u Čakovcu 2 godine s njima sudjelovala na susretima. Onda sam nekako u Zagrebu zapravo tražila zajednicu u kojoj bi se mogla ostvariti, ali na možda malo drukčiji način, na možda malo više konkretan način. Tako da mi je Palma ono, oaza u svakom slučaju, zato jer kao prvo pjevam, to volim, mislim da mi ide dobro, a kao drugo, baš se ono okupljaju ljudi koji su s istim žarom, s istim razlogom tamo, znači ljudi koji vole pjevati, koji vole pjevati Bogu i koji su onak, recimo po godinama u istom smislu, po nekakvom
životnom usmjerenju u nekakvoj istoj situaciji. Tako da mi je ono, Palma stvarno drugi dom, evo. Evo, spomenuli ste zanimljivu stvar, to je da ste nakon doma i Čakovca, jel? Mm-hmm. Kad ste došli u Zagreb, tražili ste zajednicu. Zašto? Zašto vam je bitno da ste dio zajednice i zašto bi to trebalo zapravo biti bitno svakom vjerniku? Da, ukrali ste mi rečenicu. Mislim da je u kršćanstvu zajednica ono presedan, da nema života izvan zajednice. I to je bila druga faza, ona jedna faza dekonstrukcije. Nakon FSR-a ja sam zapravo mislila da možda, iako sam već onda bila aktivna u Palmi, pjevala sam, ali nisam ju doživljavala kao takvu zajednicu. Više sam ju doživljavala samo s glazbene ono strane, zbor i to je to. Mislim da je zajednica neopisivo važna. Zato jer ti daje osjećaj pripadnosti i zato jer ti pomaže, ne znam, ono, izvlači ono najbolje iz tebe. Ako je to zajednica koja je dobra za tebe, u koju pripadaš. Mislim da se ne može svaka osoba u svakoj zajednici ostvariti jednako. Kad govorimo o ovim manjim zajednicama, ne kao crkvi u cjelini. Ali zato mislim da je bitno naći svoju zajednicu i zajednicu u kojoj možeš ili koristiti svoje talente ili se razvijati u smislu interesa koje imaš. Smisao zajednice po meni je da osobu da osobi pomogne da se ostvari, istodobno da se osoba ne osjeća sama. S tim u vezi bih se vratila na jedno od prijašnjih pitanja kad smo razgovarali recimo na poslu ili na fakultetu, u školi. Pripadaš zajednici koja ti je na neki način nametnuta jer si s ljudima koji su se, evo, igrom slučaja našli na istom mjestu koji ti. Tako da mislim da mora postojati nekakva zajednica koju sam biraš, u kojoj se možeš ostvariti na drugi način, u kojoj ti ljudi nisu nametnuti, nego su ti na neki način darovani. Jer su, evo, Bog vas je sa istim svim idejama, vrlinama, nekakvim porivima. Sve vas je skupilo na isto mjesto i tu ste. I idemo sad neke napraviti zajedno od toga. Evo, čisto s tog aspekta mislim da je bitno pripadati zajednici. Vjerujem da ovakav način života, dakle, nasljedovati Krista, donosi i određene blagoslove. Da li biste mogli izdvojiti nešto gdje je vama očita bila, ajmo reći, Božja ruka, Božji prst u svemu tome? Ja mislim da je jedna od velikih blagodati vjere, optimizam. Ja nisam još upoznala pesimističnog vjernika. I to mi je uvijek, mislim da su općenito ljudi koji onak iskreno vjeruju, su užasno pozitivne osobe. I to mi je uvijek na neki način i poticaj samo i meni samoj. Ne znam, baš ono konkretne neke znakove Božje providnosti, ja mislim da ih ima toliko da ih je teško sad izdvojiti. Ja brojim sitnice koji kad, ne znam, stignem na tramvaj jer sam, evo, odlučila ipak se malo ranije ustati pa mi je lift došao od na prvu. Stvarno to brojim sve te male sitnice, ali ono, ne znam, evo, recimo, meni je zadnji primjer prošle godine kad sam tražila posao i tražila stan i onda se to otezalo i to je trajalo, ta neka priča sa statusom kad nisi ni tu ni tamo, niti imaš posao ni nemaš,
I onda se na blagdan Svetog Antuna, kojem se inače vrlo često ga molim da me zagovara, jer je onak isto jedan franjevački svetac koji su meni ono jako pri srcu. Na blagdan Svetog Antuna se sve riješilo, dobila sam posao i našli smo stan. Tako da, mislim da su to takve stvari, ima ih puno tih sitnih, malih nekih sitnica, ali bitno je znati to prepoznati. Ja mislim da je najbitnije svemu se uvijek čuditi. Onda ti je i sve promatrati kao kroz oči djeteta. Ako sve na taj način promatraš, onda je svaki dan sve čudo. Svaki dan ti je sve, u svemu možeš prepoznati Božji prst. Evo možda i za kraj samo neka poruka našim gledateljima. Imamo još tjedan, dva ove korizme. Kako to najbolje iskoristiti i općenito koje su, evo, zašto nasljedovati Krista, zašto nastojati autentično živjeti svoje kršćanstvo, svoju vjeru? Sjećam se prije par godina, jedan meni dragi frater je rekao da je kriva možda ideja da se u korizmi odričemo nečega, da je možda bolje u korizmi usvojiti jednu dobru naviku. Tako da meni je to od te godine to na neki način postala korizmena tradicija. Da se ne odričem sad nekih ono beznačajnih stvari, nego usvajanje nekih dobrih navika. Prošle godine sam dio korizme molila tridesetnicu Svetom Josipu u susret blagdanu Svetog Josipa. Ove godine sam krenula čitati Bibliju, ali s namjerom da ju baš cijelu pročitam. Tako da mislim da je korizma koji svako neko to razdoblje u godini ima svoju nekakvu poruku i ne samo poruku nego i temu. Tako da ono, korizma je za mene uvijek bila nekakvo razdoblje unutarnjeg nekakvog promišljanja o samom sebi, o drugima, o svijetu, o Bogu. I ono kaj bih ja poručila drugima, ima jedan citat od C.S. Lewisa koji kaže da vjera ne čini stvari laganima, nego ih čini mogućima. I to je upravo ono, malo prije sam spomenula, optimizam. Znači, jednostavno ne gubiti nadu. Čak i u danima kad misliš da nema smisla. Čak i u danima kad ne vjeruješ, jer mislim da se svi možemo složiti da ima dana kad si ono u totalnom rasulu i misliš si Bog je, ko zna di. Da čak i u takvim danima ne smiješ izgubiti nadu. To je ono najvažnije, možda temelj svake vjere. Poštovani gledatelji, budite ponovno s nama i u idućoj petoj korizmenoj emisiji Vjera i nada. Nemojte propustiti svjedočanstvo ravnateljice jedne osnovne škole naše Varaždinske biskupije. Doviđenja!